Premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić i direktor fabrike obuće Aida DD Tuzla Bahrudin Bašić potpisali su sporazum o preuzimanju obaveza plaćanja obračunatih, a neuplaćenih javnih prihoda za 316 uposlenika Aide. To znači da će svim radnicima Tuzlanske fabrike biti uvezan radni staž. Njihova borba za rješavanje ovog problema ovdje se završava. Napokon mogu odahnuti, rekoše predstavnici radnika. Borili se za svoje 18 godina nepovezanog radnog staža. Evo danas je zvanično to već, kaže, riješen problem. Šta dalje, kako dalje? Kod proglašenja stečajnog postupka možda će fabrika opstati kao središnji dita radi. Možda moji mnogi kolege će ostati opet u radnom odnosu, oni barem koji ne ispunjavaju uslove za prijevremeno penzionisanje. Znači, ovo je sporazum za nas radnika mnogo znači. Kantonalna vlada za ove namjene je već obezbijedila novac. U budžetu za 2015. godinu planirano je 1,8 miliona maraka, dok će u naredne 3 godine biti izdvojeno oko 5,7 miliona. Potpisani sporazum omogućava i otvaranje stečajnog postupka u firmi. Obaveze fabrike su 45 miliona, a vrijednost kapitala 11 miliona, stoga su male šanse da se Aida ekonomski oporavi i revitalizira. No iz vlade dolazi drugo ohrabrenje za ovu firmu. Vlada je pronašla strateškog partnera za Aidu, to je slovenska kompanija Intra BH koja već radi u Lukavcu, koja u svom pogonu u Lukavcu zapošljava oko 450 radnika, direktor je tako, i oni su već spremni da po otvaranju stečajnog postupka sa stečajnim upravnikom potpišu ugovor o kooperanskom odnosu, o ulasku u određene prostore Aide i nastave proizvodnju i spremni su da preuzmu dio radnika. Trenutno u Aidi ima posla, naglašava direktor firme. Radi sa 4 kupca, te ne stižu sve poslove završiti, no svjesni su da je u ovom momentu nemoguće fabriku revitalizirati. Mi već imamo naznake, tako reći, dijelovi kooperantski odnos sa firmom Intral, koja već, ako mi sve pripremimo do septembra mjeseca ove godine, ona će u Tuzli, da li će to biti radnice, da li će se ući u kooperantski ugovor ponova sa Intralom, ona će već u Tuzli 300 radnika da zaposli do kraja 2015. godine. Vlada Tuzlanskog kantona potpisanim sporazumom nije digla ruke od Aide, kaže premijer. Dio radnika koji ne bude penzionisan i nakon uvezivanja radnog staža imaće mogućnost da nastavi svoj rad, da li u nekoj drugoj Aidi ili u sličnoj firmi. Za radnike je manje bitno, zaključuju u vladi Tuzlanskog kantona.